Je zapravo prvi evropski projekt koji je ugovoren u financijskoj perspektivi od 2014. do 2020. Projekt vrijedan 45 milijuna kuna. Čestitam naravno županu, čestitam županijskoj lučkoj upravi, općini i svim onima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta. Činjenica je da mi danas ulažemo negdje oko 2 milijarde kuna u obnovu luka, izgradnju luka na Jadranu. To je najveći investicijski ciklus u posljednje vrijeme, što možemo najviše zahvaliti i korištenju evropskih sredstava. Trenutno se ovdje u Zadarskoj županiji provodi tri velika evropska projekta, to je obnova rive u Zadru, to je luka Tkon koja je završena i luka Sali, a u pripremi su i novi projekti koji će naravno uz i nacionalna sredstva koja ćemo i danas dodijeliti u Gaženici nakon ovog obilaska. Zapravo to je nastavak velikog investicijskog ciklusa, ulaganje u luke, u rive, mi smo zemlja koja živi od mora, okrenuti smo moru. Mislim da je ovo i meni kao ministru i ministarstvu našem resornom velika stvar da u tih 25 milijardi kuna koje ulažemo u prometnu infrastrukturu, veći dio ide u luke, u obnovu luka, riva i lukobrana, tako da evo, lijep dan danas i zaista sam zadovoljan s ovim što sam tu vidio.